Pozdrav svima! Ja sam Josip s Bytebox.com i danas ću vam pokazati kako promijeniti redoslijed kanala na Home TV-u te kako postaviti omiljene kanale. Da bi došli do izbornika za promjenu redoslijeda kanala, otvorite glavni Home TV izbornik pritiskom na tipku menu na svom daljinskom upravljaču. U glavnom izborniku uz pomoć navigacijskih tipki na daljinskom upravljaču pronađite opciju postavke i odaberite je pritiskom na tipku OK. Nakon toga idite na TV postavke, pritisnite OK, u novom izborniku označite opciju za redoslijed kanala i za potvrdu pritisnite tipku OK. Sada imate pregled svih dostupnih kanala i njihovih rednih brojeva. Promjena redoslijeda je jako jednostavna. Na primjer, recimo da želite HRT 4 postaviti na broj 4. Uz pomoć navigacijskih tipki pronađite HRT 4 i odaberite ga pritiskom na tipku OK. Tada će se s desne strane pojaviti kartica s odabranim kanalom. Koristeći navigacijske tipke pomaknite kanal na željenu poziciju i potvrdite odabir pritiskom na tipku OK. Kada završite s postavljanjem redoslijeda kanala, pritisnite tipku Back na svom daljinskom upravljaču da bi spremili redoslijed i zatvorili izbornik za promjenu redoslijeda kanala. Ako želite jednostavno listati samo između onih kanala koje najčešće gledate, onda možete postaviti kategoriju omiljeni kanali. Da bi neke kanale dodali u omiljene, opet idite u TV postavke, ali ovaj put u izborniku pronađite opciju omiljeni kanali. Nakon što pritisnete tipku OK, otvorit će se popis svih dostupnih kanala. Uz pomoć navigacijskih tipki pronađite željeni kanal i dodirnite tipku OK da bi ga dodali među omiljene. Postupak ponovite za sve kanale koje želite dodati u omiljene. Kada završite, pritisnite tipku Back na svom daljinskom upravljaču da bi spremili postavke i izašli iz izbornika za dodavanje omiljenih kanala. Sada pritisnite tipku Exit da bi u potpunosti zatvorili Home TV glavni izbornik. Da bi pristupili omiljenim kanalima dok gledate televiziju, pritisnite navigacijsku tipku desno, to jest strelicu desno na daljinskom upravljaču, pronađite opciju omiljeni kanali i potvrdite odabir pritiskom na tipku OK. Sada kada listate kanale, pokazat će se samo oni kanali koje ste dodali u omiljene. Ako se nekada poželite vratiti na popis svih kanala, dovoljno je da tijekom gledanja televizije pritisnete navigacijsku tipku desno i odaberete opciju Svi kanali.